Dakle, večeras imamo otvorenje izložbe Đine Sinožić, jedne vrlo zanimljive autorice koja je inače hrvatskog porijekla, živi u Australiji. Vidi se po radovima zapravo da je nadahnuta, da su radovi nastali u Australiji. Ta jedna vrlo šaropisna izložba dobro će nam upotpuniti i osvježiti ovu ljetnu šemu sve do kraja lipnja. Pa eto, molim svih da posjete, da malo pogledaju egzotične radove Đine Sinožić. Na toj izložbi možete po prvi put u Europi vidjeti remek djela jedne australsko-hrvatske umjetnice koja je zapravo sad jedna od najcijenjenijih u Australiji, čak i kontroverzna zbog svojih hrabrih motiva. Đina Sinožić, podrijetlom iz Istre, iz sela Sinozići, nedaleko Rijeke. I izložba se zove Puni krug, Vonđina očas nebeski čuvari, koji je arheološki pristup inspiriran pećinskim slikarstvom predaboriđanske Australije. A Puni krug smo nazvali zbog toga što to je zapravo dvostruko, i puni krug od Istre do Sidnija, natrag u Istru, i puni krug kao krug duše koja se vraća sebi. To je i podnaslov izložbe, zato jer Đinina priča je fenomenalna. Počela je slikati sa 70 godina, u roku od nekoliko godina je stekla svjetsku slavu i što najeminentniji australski likovni kritičari i povjesničari umjetnosti i drugi stručnjaci misle o njoj, možete vidjeti na kratkom segmentu ABC televizije o njoj koji je emitiran u Australiji. Međutim, ova izložba je nešto za što su ti isti eksperti rekli da su najbolji radovi koje je Đina ikada stvorila i da je očito tu u igri nebesko nadahnuće za ovaj Dream Raiser projekt i mislim da ljudi mogu to osjetiti, doživjeti i ponijeti u svojim srcima da tamo zauvijek raste. Modrogoj Dream Raiser projekt je australsko-hrvatski naš projekt. Moj muž Damir Tanodi i ja smo zapravo spojili dva kontinenta, dvije kulture, čak i dvije ere, dva vremenska razdoblja, jer je meni prapovijest ili paleolitik ili staro kameno doba uvijek bio tema i na arheologiji i tokom života, a australski aboriđani su zapravo jedna od samo dvije paleolitske rase koje još uvijek postoje u svijetu. Međutim, ako idemo još dalje u povijest ili prapovijest, prije njih je postojala visoko razvijena civilizacija koju sam ja nazvala Rađani i Abrađani. I ove humanoidne, antropomorfne slikarije su nešto što je ta predaboriđanska rasa ostavila i to je aboriđane plemena koja su tad došla impresioniralo, zastrašivalo i zaintrigiralo, pa su ih počeli kopirati ili preslikavati i sva ta priča oko toga je i mene inspirirala da napišem knjigu u suradnji sa jednim pravim, izvornim
beskrajno iskrenim, autentičnim aboriđaninom i u toj knjizi je Gina sudjelovala svojim prekrasnim slikama. Tako da je Dreamrace Modrogorje je naziv naše galerije, jer je galerija bila u dijelu koji se zove Blue Mountains, nedaleko Sidnija, pa smo mi nekakav poetski izraz našli i nazvali to Modrogorje kao jednu riječ, Dreamrace kao oživljavanje duhovnosti, jer cijeli projekt je za oživljavanje duhovnosti i zapravo arheološke istine ili zabranjene arheologije, pogotovo današnje Australije.